Za razliku od posljednje domaće utakmice protiv Osijeka, rukometašice Broda u susretu s Bjelovarom odigrali su puno bolje, ali im je ponovno malo nedostajalo za pobjedu. Najveći krivac su izgubljene lopte i naravno izostanak 4 igračice s prve postave. Bjelovarčanke imaju mladu ekipu u kojoj su sve igračice koje su rođene 2000. i 2001. godine. One su ujedno i prvakinje Hrvatske u 2000. godištu, dok je trener Dario Obran već dugo s njima. Ja ih vodim već 8 godina od mini rukometa, tako da smo poseban neki odnos stvorili. I naravno, evo, vjerujem da onda nakon tog dugogodišnjeg rada, kad se taj trud isplati, i evo, kažem, evo, već stvarno njih 5-6 kandidiraju sljedeće godine da igraju prvu ligu seniorskoj momčadi, tako da mislim da je to na neki način dobro obavljen posao. Evo. To je u konačnici bio neki cilj, projekt, najbolje stvori domaće igračice koje su ti najjeftinije da ti mogu igrati seniorskoj momčadi. Evo. Na trenutke to fino izgleda, lijepo izgleda, ali dobro. Mislim, dobra je strana cijele te priče, to ponavljam, što praktički 60% utakmice su odigrale djevojčice 2004. godište i Lucija i Jana, koje su igrale stvarno puno, čak i više nego što sam planirao da će igrati. Eto, morale su igrati zato što nas stvarno nema na klupi, pogotovo što nemamo na bekovskim linijama. Bekovska linija je definitivno deficitirana sad momentalno i to je to. Gledajući cijelu utakmicu, gošće iz Bjelovara u većem dijelu bile su u vodstvu. Brođanke su golom Vorgić povele sa 1-0 i kasnije preko Kvolik s 3-2, dok je u prvom poluvremenu minimalna prednost stalno bila na strani Bjelovarčanki. Nekoliko puta je razlika otišla na 2 gola, ali se s 11-10 za gošće otišlo na poluvrijeme. Slično je bilo i u nastavku, s tim da su rukometašice Broda došle do vodstva prvo preko Galić za 13-12, a onda i golom Dajđić za 14-13. Ubrzo Bjelovar vraća rezultatsku prednost na svoju stranu, a prvi puta u 54. minuti gošće bježe na 4 razlike za 21-17. U preostalom vremenu do kraja utakmice mladi gostujući sastav sačuvao je razliku za konačnu pobjedu sa 23-19. U pobjedničkoj ekipi najučinkovitija s 8 golova bila je Ivana Cindrić, dok su po 4 puta mrežu Brođanki pogodile Lucija Ivanda, Nensi Vojtela i Tijana Teklić. Vrijedi izdvojiti golmanicu Karmelu Pokopac, koja je imala 14 obrana. Ba, malo slabo je bilo, cure su loše igrale na početku, kasnije su malo stisnule, ali sve samo dobro je završilo, moglo je biti puno gore. Naš cilj je da budemo među prve tri ekipe, definitivno. Sad četvrto mjesto je dobro, ali planiramo dobiti sve ostale utakmice, to je dogovor s trenerom. Veliki je to doživljaj, to sve. I ono, ne uzimamo igračice starije, svi igramo na moje godište. Kod rukometašica Broda je Katarina Grbešić sakupila 12 obrana, dok su po 4 gola dale Andreja Dajđić i Antonela Kvolik. Po 3 puta su se među strijelce upisale Matea Rosso i mlada Ana Vrdoljak, koja je 2004. godište. Nisam uopće očekivala da ću ovako daleko doći da igram sa najstarijim curama. To mi je još nako šok i ne mogu vjerovati. To mi je još nako, tek idem u te... Želim pokazati što znam i trudim se da budem što bolja i da budem kao one zapravo, da se potrudim maksimum i da pokažem što znam i za budućnost moju možda se nešto desi. Za rukometašice Bjelovara ovo je bila 12. pobjeda za ostanak na 4. mjestu s 2 boda manje od Osijeka, dok su Brođanke i dalje posljednje. U sljedećem kolu ovog vikenda Bjelovarčanke će na domaćem terenu u derbiju kola ugostiti drugoplasiranu Twin Viroviticu, dok će rukometašice Broda u još jednom domaćem susretu ovoga puta igrati protiv Đurđevca.